Martin Kutnar, student druge godine, prosjek 5.0 i jedan od najperspektivnijih mladih glazbenika. Svira violončelo, harmoniku i klavir. Baviš se glazbom, zašto si uz to upisao IZŠM? Pa, to je veoma usko povezano. Svaki glazbenik bi trebao znati menadžment. Imamo čak modul na Muzičkoj akademiji u Zagrebu, imamo modul menadžment u glazbi, ali mislim da mi treba puno ovih vještina i govorništva i nekakvih komunikacija da bi ih mogao zapravo imati posla. Jer sada su, pogotovo u koroni, su glazbenici jako ugroženi. Ako nema nekih menadžerskih vještina, teško da će imati neki posao. Kako usklađuješ glazbu, faks, privatan život? Pa za sada dobro, ali hendlam nekako. Nekada puknem, nekada ne, ali uspijem, hvala Bogu, uz Božju pomoć. Što ti je bolje, online ili offline nastava? Kako kad? Mislim da mi je offline definitivno u većini slučajeva offline, ali online isto ima nekih svojih prednosti, kao što je ne moraš putovati do fakulteta. Sad na malo lakša pitanja. Najdraži pjevač? Jelena Rozga. Najdraža pjesma? Harmonika. Šta bi rekao, koji ti je do sada u životu bio najveći izazov? Najveći izazov je bio upisati 2 fakulteta i najveća odluka. Bravo. Pobjediš na skoro svakom muzičkom natjecanju na koji se prijaviš. Kakav je osjećaj biti među najboljima? Ja prijavljujem na one na koje mogu pobijediti. Na one koje ne, onda se ne prijavim. Bravo, to je isto dobra taktika. Gdje si sve nastupao? Nastupao si u mnogim koncertnim dvoranama. Gdje ti je bilo najljepše? Evo, hvala Bogu, nastupao sam svuda po Europi, čak sam i otišao do New Yorka. Najljepše mi je bilo u Beču, to je bilo sada nedavno, jer sam praizvao svoju kompoziciju koja se zove Apokalipsa. Čujemo da uz glazbu voliš video produkciju. Što nam još skrivaš? Pa razne hobije, sve me zapravo zanima. I od audio produkcije pa do skladanja, kao što sam već spomenuo, pa do video produkcije, jer ja sam onaj koji želi biti sam svoj majstor. Jer kad sam surađivao sa mnogim ljudima, nije baš dobro izašlo. Što ti je najbolje na ZŠM-u? Nikola. Hvala, Martine. Planovi za dalje? Planovi za dalje? Pa definitivno završiti oba 2 fakulteta, a možda i upisati 3, kao što je audio produkcija. Bravo, hvala ti. Hvala tebi.